grad Ogulin dodjeljuje priznanje magistru znanosti gospodinu Ivanu Salopeku za postignuće na području biljne genetike, prikupljanju glazbeno-tradicijskog blaga ogulinskog kraja i ljubavi prema Ogulinu. Gospodin Ivan Salopek rođen je 5. ožujka 1941. godine u Ogulinu. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Ogulinu, a poljoprivredni fakultet i znanstveni magisterij iz područja biljne genetike i oplemenjivanja bilja u Zagrebu. Zapošljava se u Institutu za oplemenjivanje i proizvodnju bilja u Zavodu za krumpir Stara Sušica, gdje radi na kreiranju novih sorata krumpira, proizvodnji sjemena, te se na tom polju višestruko znanstveno i stručno usavršava u inozemstvu. Priznato mu je 9 novih sorata krumpira. Uspostavom samostalne i neovisne Republike Hrvatske zalaže se za realizaciju niza projekata, kao što je osnivanje savjetodavne službe za poljoprivredu za općine Ogulin, Vrbovsko, Delnice i Čabar, te Centra za brdsko-planinsku poljoprivredu Hrvatske. Uz to pokreće rad 12 sirana i podiže ekološke voćnjake. Za vrijeme Domovinskog rata, zajedno sa Caritasom Riječko-senjske nadbiskupije, osniva Centar za ratnu proizvodnju hrane, koji je proizveo oko 2000 vagona hrane za izbjeglice i prognanike, a u 2 mandata bio je i član poglavarstva Karlovačke županije zadužen za poljoprivredu. Djelovanje gospodina Salopeka nije se zadržalo samo na usko stručnom i znanstvenom radu, već je njegova svestranost pokazala interes djelovanja i na kulturnom polju. Uz svoj stručni rad na području poljoprivrede bavio se i narodnom glazbom. Godinama od gimnazijskih dana skupljao je glazbeno-tradicijsko blago ogulinskog kraja. Bio osnivač i prvi predsjednik ogranka Matice Hrvatske Ogulin. Nakon gušenja Hrvatskog proljeća sve su aktivnosti bile ugašene, što je imalo utjecaja na daljnji rad gospodina Salopeka. Iako fizički daleko, dušom i srcem uvijek prisutan u Ogulinu, nastavio je prikupljati po ogulinskim selima pučke pjesme koje su svoje mjesto od zaborava našle u knjizi Ogulinske pučke pjesme u izdanju Matice Hrvatske Ogranka Ogulin u srpnju ove godine. Za sav njegov rad i stručnu pomoć, za sva njegova nastojanja da spasi od zaborava kulturno blago Ogulina i za ljubav prema rodnom kraju, grad Ogulin mu se priznanjem odužuje.